Ustvari, ajmo ostati još samo sekundu na Škotskoj. Nismo jednu veliku stvar spomenuli. Ja osobno, meni je to, ja volim takve igrače najviše na svijetu, to je Scott Brown. Pravi kuar, sve igra mi se. Dobro kuar. Scott Brown, da, to je naša ikona, definitivno. Da. I, ne vaša, to je ikona nogometa. Ikona, nogometna ikona. Sigurno, znači čovjek koji je uvijek na 100%. Trening, izlazak, zezancija, on je uvijek je na 100%, kao hiperaktivno dijete, ja bi tako rekao, a čovjek ima on najstariji bio. Tako da, na utakmicama sasvim neka druga stvarnost, kako njega krene i ono kako on izgleda, kako igra, kako nosi, to je stvarno ono za ne povjerovat, kad vidiš koliko ima godina i kako pegla i sve. Da, izgleda mi baš ono ko pravi otočni igrač iz, ne znam, 80-ih, 90-ih, ono, Vinnie Jones i takvi. Old school, tako. Old school, da. Ili takav je u privatnom životu isto? Je. Takav je i neće se, ja mislim, nikada on promijeniti. Ima ženu, djecu? Ima ženu, ima i djecu, ovoga, ali poseban čovjek, da. Ne znam, za toliko situacija smo imali, ono, i događaja. Da, jedno, ajde. Šta ja znam, evo ono, čovjek znači nikad, evo ja sam bio gore 5 godina, ja ga nikad nisam vidio da je bukao dugi rukav, znači čovjek je cijelo vrijeme kratki rukav. Mi odemo u St. Petersburg u protiv Zenita, igramo Europsku ligu, vani je minus 20, on je kratki rukav. Idemo šetnju, on se šeće pol sata u kratki rukav. Nevjerovatno, znači bude 25 stupnjeva vani, on se skida gol, njemu je prevruće, znači to je isto ono, preko čovječe, pa šta imaš u sebi, šta se događa. Tako da, evo, to su nekakve ono, sitnice. I ovako kad priča s tobom u razgovoru? Zezancija uvijek je, znači, uvijek je ono na... nije nikada ono na nekoj ozbiljnosti, uvijek je to kroz neku šalu, kroz zezanciju. To naravno, kako dođe utakmica, ono, i naši govori, to ono, kad se mi imamo ono, praksu, kad se zagrle svi, onda on govori to, ono, žila mu tu izleti ovako... Tu dvije i ono, uvijek nešto novo, uvijek nabrijavanje i onaj njegov čuveni sprint nakon toga do centra, to će mi uvijek ostati sjećati. Da, sjećam se, ovo kad si sad spomenuo kratke rukavi, mislim, možda je to čak identična ta utakmica, ne mogu sjediti koja je bila, znam da je padao snijeg i da ste svi bili zakopčani do grla, ono, hladno ti je gledati televizor, a on je bio u kratkim rukavima. Da. To se meni urezalo.